Pozdrav ekipa, dobrodošli na još jedan Car Meet ove godine. Nalazimo se u jednom dvorcu ovdje u Njemačkoj. Ulaz je kao što vidite ovdje iza mene. I kako zapravo izgleda jedan, ajmo nazvati, luksuzni Car Meet ovdje u Njemačkoj. Evo ga ekipa, ušli smo, nalazimo se trenutno ovdje ispod ovog ogromnog dvorca. Kao što vidite, dakle nalazimo se trenutno na trefu, sad ću vam pokazati gdje smo parkirali naš autić, kako zapravo izgledaju parkirani auti ovdje na trefu. Evo nas ekipa, mi smo se smjestili, kao što vidite, kod ovog autića. Sad ću vam to izbliza pokazati. Tu smo se smjestili, otvorili smo naravno hobnicu, ide gas, sada ekipa. Da pojedemo nešto u našem dvorcu, imamo ovdje mamu renčan sa rajsom, laganini 14 eura, ide gas. Ljudi, nešto interesantno u vezi ovog dvorca, dakle ovaj dvorac je sagrađen 1250. godine ovdje u Njemačkoj.
Odradili smo ovaj mit za danas na Fordonju, vraćamo sad registraciju i napuštamo ovaj lijepi dvorac. Ovaj mit je bio brutalan, prvi mit koji je ovdje napravljen u ovom gradu. Budite pozdravljeni i ostanite, bacite neki like, sub, share, šta god i peace.